Marinje, svjetlo Marinje, svječnica Kandelora, nazivlja je puno, no svima je zajedničko otajstvo dolaska svete obitelji u Jeruzalemski hram. Marija i Josip donose dijete Isusa 40 dana nakon njegova rođenja da ga prema Mojsijevom zakonu prikažu i posvete Bogu. Tada se događa nešto što će Mariji ostati itekako duboko u srcu. Znači, prorok, starac Šimun, govori biblijske riječi, svjetlost na prosvjetljenje naroda došlo je sada. I oči moje vidješe spasenje tvoje Bože. Doista, Isus jest svjetlo, ali cijelo božićno vrijeme koje u mnogim krajevima tek sada završava na svječnicu ili prikazanje gospodinovo, to je svjetlo koje je tema cijelog božićnog vremena. Isus je to svjetlo koje prosvjetljuje svakog čovjeka. A nama je poruka, mi smo to svjetlo, danas, ovdje na zemlji. Stoga na ovaj blagdan vjernici dolaze u crkvu te prikazuju i sebe Bogu, ispunjajući zakone koje nam je ostavio sam Isus. Marija je pod srcem nosila Isusa. Ona je bila svijeća koja je darovala ovome svijetu svjetlo. Marija je svijeća, a Isus je to svjetlo. I zato kažemo da je, jer je na taj dan, isto prema židovskim propisima i običajima, 40. dan od rođenja, žena morala doći, žena koja je rodila, morala je doći u hram na očišćenje. I zato kažemo, to je i na neki način majčin dan, odnosno Marijin dan. Vjernici donose u crkvu i svijeće na blagoslov, koje će se koristiti u obredima krštenja ili marijanskim procesijama, a preporučuje se upaliti ih i za vrijeme zajedničkog objeda. Kad je obitelj na okupu, pogotovo nedjeljom i blagdanima, kad obitelj zajedno sjeda da jede, da blaguje, zašto se te svijeće ne bi upalile? Upravo da nas podsjećaju, mi smo prikazani gospodinu u hramu, mi smo to sada svjetlo, a ovo su svijeće koje su blagoslovljene, koje su, znači, u crkvi posvećene. I one nama bivaju tu kao znak, podsjetnik ili putokaz da mi ne zaboravimo tko smo i što smo. Danas je i dan posvećenog života. Vjernici mole za svećenike, đakone, redovnike, časnu braću i sestre, sve one koji su se Bogu posvetili kroz zavjete čistoće, poslušnosti i siromaštva, a sve kako bi ostali vjerni svojim zavjetima i karizmama. Na neki način, na dan redovničkih zavjeta, na dan prepotpunog predanja Bogu, čovjek prikazuje sebe u potpunosti Bogu. Prikazati se gospodinu nije lako. Nije lako jer je toliko i tame, toliko je i vjetra i oluja koje nastoje ugasiti to svjetlo. Ali bez obzira na sve, čovjek ako sebe i ugasi, ako ugasi svoju vjeru, ugasi svoju nadu i svoju ljubav, opet je tu prisutan Bog koji će sve zapaliti. Na neki način to bi mogla biti uvijek iznova poruka, jedna te ista, dopustiti Bogu da nas zapali. A dopustiti Bogu da nas zapali vatrom svoga svetoga duha, danas je teže nego u prijašnja vremena. Stoga su vjernici pozvani na ustrajnu molitvu da se tim više mladića i djevojaka odazivlju na Božji poziv.